odgovore ne može bez brodova. O tome je malo emocionalno govorio zapovjednik Hrvatske ratne mornarice, a ja mogu samo reći da ovo nije prigoda da bilo koga prozivam, ali da neke stvari konstatiram. Obalni brodovi su ugovoreni 2014. odnosno početkom 2015. godine i po svemu su trebali biti završeni do 2019. godine. Po svim mjerljivim i racionalnim kriterijima. Prije svega cijeni koja je ugovorena, koja je bila relativno niska, dakle povoljna za državu, a u času ugovaranja povoljna i za izvršitelja, odnosno brodograditelja. Zašto to nije tako izašlo? Danas nije vrijeme prigoda, niti je prikladno da se o tome govori. Snalazili ste se prije 30 godina. Ono što očekujem je red, poredak, pravila, sve ono što nas je uvijek činilo dijelom zapadnog svijeta, na čemu sam uvijek kao na formi i sadržaju inzistirao sve ove godine koliko sam u politici, najmanje u zadnjih pola godine od kad je Rusija napala Ukrajinu, ali puno prije i puno više od ostalih ranije. A zapad za mene ne znači nikakav zajednički fanatizam, nego znači organizacija, red, neka temeljna pravila organizacije društva, političkog sustava, sloboda, poštena plaća za pošten rad, izvršavanje ugovora, plaćanje onog što je izvršeno, kako je ugovoreno i kad je ugovoreno. Članica NATO-a, ravnopravna članica NATO-a, i s obzirom da ste dio Hrvatskih oružanih snaga, naglasit ću da ćemo ravnopravno sudjelovati u svim pojavnim oblicima, aktivnostima i djelatnostima tog NATO-a, prema vlastitoj volji i prosudbi. Bilo to na Bliskom istoku, ako tako mi odlučimo, a nećemo, bilo to na Kosovu, gdje smo dovoljno dobri da čuvamo 24 sata dnevno naši momci i cure, srednjovjekovne spomenike srpske duhovnosti, konkretno Visoke Dečane, vrlo delikatan zadatak koji je Hrvatsku vojsku dopao u podjeli dužnosti. To nije politička težnja niti odluka, ali zato nam se priječi da budemo prisutni, pa makar i na stožernoj razini u misiji u Bosni i Hercegovini, a kamoli nešto više. S tim živimo i živjet ćemo. Ni frustrirani, ni očajni, ni nesretni, ali svjesni da se za svoja prava, pravice i pravdu, ovisno u kojem dijelu Hrvatske živite, to se drugčije naziva, ali znači isto, moramo boriti sami. Sa tog zajedničkog splava meduze, odnosno splava za spašavanje s kojim je cijela Hrvatska u divljem i grubom moru, u onoj perfektnoj oluji koja je prijetila da nas potopi i da nas više nikad ništa na obalu ne izbaci, tome se Hrvatska uspjela oduprijeti, a današnje ugroze i prijetnje su puno manje.